Skidanje glitera i šljokica ume da bude prava noćna umora, pa sam zbog toga odlučila da testiram ovaj Sephorin skidač laka koji je namenjen specijalno za skidanje šljokica. Skidač na nalepnici obećava instant skidanje glitera sa noktiju, kao i to da posjeduje ekstrakt breskve u sebi. Sadrži 85 ml, što je nešto manje u odnosu na drogerijsku ponudu skidača. Navodi se da je sunđer u njemu specijalno napravljen tako da pored šljokica skida i druge komplikovane nail art ukrase poput nalepnica. Zbog ekstrakta breskve je nežan za nokte, ali je i praktičan jer ga možete svuda iskoristiti za skidanje laka. Nakon što se skine zaštitna nalepnica, odmah se vidi na koji su sunđer mislili. Ovaj skidač laka je sastavljen od dva sunđera koja su natopljena skidačem laka. Spoljašnji sunđer koji prati zidove ambalaže je mekan i nežan, podsjeća na make-up sunđere, dok je u sredini ubačeno parče vrlo hrapavog sunđera čija je funkcija da lakše skide i kupi gliter sa nokta. Poenta je da ubacite nokat između ova dva sunđera tako da površina nokta bude okrenuta ka hrapavom sunđeru da bi se ukrasi lakše skinuli. Prvo što sam zapazila je veoma izražen miris acetona i dobra natopljenost sunđera. Mislim da bi ovo pakovanje moglo dosta dugo da traje, a da aceton ne ispari. Nakon 40 sekundi sam izvadila nokat i zapazila da je lak sa nokta kompletno nestao, međutim svi ukrasi su i dalje bili na noktu. Vratila sam i traljala narednih minutu dok nisam skinula svaku konfetu ponaosob i u jednom momentu mi je sve postalo jako dosadno da sam jedva čekala da završim. Tako smo došli do mana ovog skidača. Iako je uradio ono čemu je namenjen, skidanje glitera nije bilo baš instant, a meni je ostalo da se ludo zabavljam sa još 9 noktiju. 2 minuta jeste kratko vreme, ali ne po noktu, tako da je vreme potrebno za skidanje cijelog manikira velika mana. Miris acetona je mnogo izražen, pa sam morala da držim ambalažu malo dalje kako ne bih udisala. Međutim, tu su i prednosti. Ambalaža je praktična, ne treba da se maltretirate sa tuferima, pa je savršeno za putovanje. Instant skidanje laka za oko 30 sekundi po noktu, što je fenomenalno u odnosu na skidanje šljokica kojima treba skoro 2 minuta. S obzirom da je acetonski skidač ne isušuje nokte mnogo, što je verovatno zasluga pantenola koji se nalazi u sastavu ovog skidača. Ipak ne. Ostajem dosledna soak-off metodi za skidanje glitera, dok ću ovaj skidač vrlo rado nastaviti da koristim kao odličan instant skidač klasičnog laka bez nail art dodataka. Za soak-off metodu vam ipak preporučujem ove Sephora maramice koje su već natopljene acetonom, a o njima sam pričala u ova 2 videa, kliknite i saznajte šta mislim o ovim maramicama. Hvala vam puno na gledanju ovog videa, ukoliko vam se svideo, pogledajte još neke na mom kanalu.